Za nas najzanimljivijeg trenutka, jer dolazi nam Hrvatska. Evo nam Hrvatske sa 20 sportaša, našu zastavu visoko nosi Natko Zrnčić Dim, alpski skijaš sa četvrtim nastupom na olimpijskim igrama, do sada najbolji u Sočiju, 10. mjesto. Evo, dobro je to uvježbao Natko, 20 naših u 4 sporta, pa evo gdje ima dima, ima i vatre. Poželimo našima velike uspjehe u Sočiju, neće biti medalja, nemojte to očekivati, ali to je jedna mlada reprezentacija koja ipak zaslužuje podršku i najbolji će biti za 4 godine. Natko će, vjerujem, brzo u selo. On prvi nastupa u nedjelju, Natko Zrnčić Dim, kao Jedi Dadić i Krešimir Crnković u skijatlonu. Možemo reći sretno Hrvatska, samo neka se pokažemo u najboljem svjetlu, neka daju sve od sebe. Da, ne možemo više to gledati na očelama obitelji Kostelić, ali ima tu interesantnih sportaša. Natko će isto kao što Ivica napravio u Sočiju 2014. godine, odmah čim donese zastavu tu na mjesto gdje su naši sportaši, odmah otići u olimpijsko selo na spavanje, jer sutra, rekao si, čeka ga trening.